Prema tvrdnjama ovog svjedoka, masakr na Markalama je izvela Armija Republike Bosne i Hercegovine kako bi izazvala reakciju međunarodne zajednice, a nakon toga i intervenciju usmjerenu protiv Srba u Bosni i Hercegovini. Prema njegovim navodima, ideju za granatiranje Markala je dao tadašnji reis ulema Mustafa Efendija Cerić, te da su je izveli generali Armije Bosne i Hercegovine Sefer Halilović i Mustafa Hajrulahović Talijan. Tokom svjedočenja se moglo čuti kako su ove odluke donesene na sastancima koji su se održavali u zgradi Centralne banke Bosne i Hercegovine, a ne u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Vjerovatno, većinu od ovih odluka niko predsjedništvo nije znao. I nije ovo da ja zaključujem, nego su reis i Alija pričali da ne mogu drugačije izazvati međunarodnu zajednicu da vojno intervenciju ako ne napravi neki veći masakr. Prije toga se je pričalo kako i onako gubimo svaki dan 50 do 70 ljudi, a nikakvog efekta nema. Reis je non stop govorio da će i onako košejiti svi na nebo, da nije bitno, da se žrtvuju za pravu stvar. Svjedok je u svom izlaganju optužio iste osobe da su zajedno s tadašnjim komandantom odbrane Srebrenice Naserom Morićem dogovarali provokacije na širem prostoru Srebrenice kako bi isprovocirali dodatnu reakciju međunarodne zajednice. Sastanci s Morićem su također održavani u zgradi Centralne banke, a kako tvrdi ovaj svjedok, kasnije je čuo tvrdnje o tome kako Morić navodno dobro radi posao na tom području. Suština bila da je Naser dobio naređenje da pravi malo nemire, dole ne bilo za zivo, sebe na što žešće granatiranje, eto ti sve u stilu, ne bi li došlo do međunarodne intervencije. To je bio ono, imperativ svega. Pa on je dobio zadatak da napravi grupe od 3-4 čovjeka koji se uvijek mogu provući kroz one barikade i da pravi što više nemira po okolnim srpskim selima, nego se Srbi naljutili i počeli granatirati Srebrenicu. Budući da se ime Mustafe Cerića kao tadašnjeg reisa uleme spominjalo više puta, tokom ovog svjedočenja pokušali smo doći i do njegovog komentara. Međutim, on je poručio kako nema namjeru davati bilo kakve komentare o navodima ovog svjedočenja.